Dneska sa večer, ja som ga upoznal preko priče. Kad sam ga stvarno upoznal, vidio sam moguće. To je jedan poseban čovjek. Gitara mu uopće nije struka, međutim, doveo je na jednu vrlo visoku razinu u bjelovarskom, a i u hrvatskom okruženju. Nisam znao da li je klavirist ili gitarista. Kad smo putovali na jedan natjecanje, onda mi je stavio CD sa svojim kompozicijama, ono sam shvatio ljudi. Da mi imamo stvarno multitalenta glazbenog, multiglazbenika, ali ostao sam bez teksta kad je došao u Golub i kad je zapjevao s nama. Ja sam se mislio, gdje je kraj? To ćemo saznati jednog dana mi, naša djeca sigurno. Darko Žalac je ovdje ponovo večera s nama, a odpjevat će nam kako je to iznad duge. Za one koji se sjećaju filma, bilo je to, samo da se sjetim, 1939. A rekao sam da to, da je ta pjesma starija od one iz 1910. Pjesma je nastala 1900. Ovako zvuči 2011. u interpretaciji Darka Žalca. Thank you.
the sky beyond the rainbow. Why, oh, why?